izazvani, kritiziraju na sve moguće načine. Znamo svi da je Bruno klubu dao jako puno, svi smo mu podrška. Vjerujem u njega i vjerujem da će uspjeti izaći iz ove situacije. Svi čvrsto stojimo i slačionica i stručni stožer i ja kao trener iza njega. Ponavljam, Bruno je svjestan da nije u pravom stanju, zna da se ne može živjeti od onoga što je bilo u prošlosti, da to sve pripada povijesti i napravit će sve da bi se vratio u izdanju kakvom ga i želimo gledati i u konačnici kakvom nam treba. Pa, svaki trener ima svoje viđenje igre, način na koji želi da mu ekipa funkcionira i neke stvari se nisu ni normalne da se mijenjaju iz dana u dan. Mi smo se odlučili igrati maksimalno proaktivan nogomet koji je energetski zahtjevan, koji je zahtjevan i sa taktičkog i sa mentalnog aspekta, koji puno troši, ali to je naš put i na taj način smo igrali i u Sevilli, gdje smo u velikom broju situacija pokazali kvalitetu. Ta utakmica u Sevilli je po svim energetskim parametrima svih ekipa, svih utakmica koje su igrale taj dan, bila na najvišem europskom nivou. Bio sam, kažem, prezadovoljan sa puno stvari, nemam nikakvu namjeru odstupiti sa tog puta. Naravno da se protivnika nešto pita, mi smo zadnjih 25 do 30 minuta i tamo bili u podređenom položaju, izanalizirali smo utakmicu, ponovno ćemo napraviti maksimalnu taktičku pripremu, napraviti sve da preko kvalitetne energije, preko intenziteta u igri, preko napadačkog pristupa i u fazi obrane i u fazi napada, dođemo do naših situacija. Kažem, Sevilla ima izuzetnu kvalitetu, to je jedna od, sigurno, od top europskih momčadi i nije lako na taj način igrati, ali napravit ćemo sve što možemo da budemo takvi. Hrvatski nogomet, to je fantastična situacija. Svi smo godinama pričali o tome da želimo veći broj kvalitetnih klubova u HNL-u, da natjecanje bude što interesantnije i to sigurno da je motivirajuće i za nas, za ekipu, za cijeli klub. Sa aspekta potrošnje u europskim utakmicama sigurno da nam je to otežavajući faktor, jer igrati u četvrtak utakmicu na najviše mogućem intenzitetu kako bi se prezentirao na pravi način, napravio sve za kvalitetan rezultat i zregenerirati se u tri dana. To je izuzetno teško, izuzetno zahtjevno. Možemo, kad promatramo u kontekstu naše utakmice protiv Lokomotive, gdje su sve kritike... Prostite, možete mobitel, molim vas, vani. Gdje su apsolutno sve kritike za našu igru bile opravdane, gdje nismo bili pravi, ali kao što kažem, Sevilla je bila ogromna potrošnja i sad ako idete malo dublje u analizu gdje i Sevilla nakon te utakmice protiv Espanjola bila praktički neprepoznatljiva, gdje je Inter nakon europske utakmice izgubio utakmicu, gdje je Rangers gdje se bori za naslov prvaka, par kola prije kraja dobije utakmicu, Dortmundu dođe, ne dobije utakmicu, Manchester City, PSG izgube utakmice, znači nije to, naravno da to nije, e sad izgubili su oni pa ne moramo nije odigra dobro. Naravno da smo imali najbolju ideju, da smo htjeli dobiti utakmicu i sa tog aspekta naravno da nam to stvari otežava, ali što se tiče samog prvenstva sigurno da je to izazovno i dobro za hrvatski nogomet. Zanimljivije, to je nama na peti, jer draže nam igrati svaku utakmicu, svaka utakmica je borba za nova tri boda, ali isto tako potrošnja u Europi je velika, vidjeli smo i na našoj utakmici protiv Lokomotive. Mi smo pokušavali sve, ne možemo se reći da mi nismo htjeli, jer jednostavno tu utakmicu nije išlo. Nismo bili pravi na onoj razini na kojoj Dinamo treba igrati. Ne trebamo bježati od te odgovornosti. Mislim da se trebamo dobro pripremiti za utakmicu protiv Sevilla i ići opet korak po korak, utakmicu po utakmicu, ponovno tri boda. Pa što se tiče Ivanušec i Ademija, mislim da je apsolutno bespredmetno pričati o njihovoj kvaliteti. Isto tako, svaki trener ima nekakvu svoju viziju igre, šta ti je bitno u nekakvim postulatima, u načinu igre, u mehanizmima kako želiš otvarati napad, kako želiš dolaziti u završnicu.
Što ne znači da mi bez Ivanušeca i Ademija nemamo kvalitetu. Znači, svi igrači koji su u kadru Dinama su ovdje zato što imaju kvalitetu. Druga stvar, nadovezu bi se i konstantno se provlači priča oko rotacija, oko ovoga, oko onoga. Naravno da su to sve igrači Dinama, naravno da svi zaslužuju priliku, naravno da će svi, ovisno o situaciji, dobiti minutažu, ali isto tako postoji nešto što se zove unutar koncepta i unutar ideje igre nekakvih idealnih 11. I tih idealnih 11, Ivanušeca i Ademi svakako pripadaju, oni su nosioci kvalitete i energije i garda na terenu. Sigurno da nam nedostaju, ali što je tu je, uvijek sam govorio i to nije prazna priča da ove igrače vjeruju, na kraju kraja imamo i mladih igrača koji tek trebaju se dokazati, pokazati pravu vrijednost i ovo su situacije u kojima će dobiti priliku. Drugo pitanje je bilo... Emreli je došao je nakon dugog perioda bez treninga, nije trenirao u klubu kojem je bio, dugo se odugovlačio taj dolazak kod nas, stavili smo ga u trening, stavili smo ga i u Sevilli da odigra jedan dio utakmice, vidjeli smo da nije u pravoj natjecateljskoj formi, sigurno da ni za jednog trenera, ni za jednu momčad nije idealna varijanta kad igrač treba dolaziti u formu tijekom natjecateljskog perioda, ali doveli smo ga jer ima kvalitetu, postupno ćemo ga dovoditi u što kvalitetnije stanje i nadam se da će nam vrlo brzo uspjeti nešto donijeti na terenu.